spomenula da sam očekivala da će biti više ponuda, s obzirom na interes koji su subjekte iskazali u samom postupku, pristiglo je više od 200 upita zainteresiranih gospodarskih subjekata i samo trajanje postupka je bilo duže nego je uobičajeno. Međutim, ponude su pristigle 4, cijenovno su one u redu, a sad tek nam predstoji pregled njihove valjanosti. To znači provjera računske ispravnosti samih troškovnika, dakle trebamo provjeriti jesu li ispravno izračunali cijenu njihove ponude, nakon toga pregled kriterija sposobnosti gospodarskih subjekata, zadovoljavaju li uvjeti koje sami gospodarski subjekti imaju, ono što je bilo propisano u dokumentaciji o nabavi, pregled kriterija za odabir i nakon toga je potrebno još provjeriti ažurirane popratne dokumente, znači tražiti dokaze da je to što je iskazano u ponudi zaista tako od strane nadležnih tijela. S obzirom na to da trenutno cijenovno najpovoljniji subjekt nije gospodarski subjekt iz Hrvatske, to tu ćemo trebati tražiti i prijevode dokumenata i vjerojatno dodatne dokaze u odnosu na gospodarske subjekte u Hrvatskoj. Ja se nadam da ćemo to uspjeti završiti u roku koji je gospodin Hrebak spomenuo i da neće biti žalbenog postupka. Učinit ćemo sve u svojoj moći da to i prođe prema planu. Evo ga, pitanje, slobodno pitajte što god vam je. Sam zaboravila koji je to rok. Dva mjeseca. Dokumentacija o nabavi je propisana 90 dana, ali mi ćemo nastaviti. Probat ćemo nastaviti, da bi bilo dva mjeseca. Nam je velika nam je želja. Prvo, ne samo da nam je želja, nego ovo što je Zvonko rekao. Mi imamo i obaveze do kad mi moramo po ugovoru izgraditi te toplice zbog europskih fondova i svega toga. Tako da nam je tu taj rok koji je Zvonko spomenuo i to vam je mjesec dana duže za građevince da rade ukoliko oni uštede mjesec dana ili mjesec i pol. Tako da će se, evo, ja ću stvarno zamoliti da se daju vremena, ne da žure jer ne dođe pogreške neke, nego da se stvarno daju ovoga vremena, onako da nam uštede malo vremena, jer to će značiti jako puno građevincima da ovako, to je kratak rok, 15 mjeseci samo za građevinske radove, to je dosta kratak rok. I ako se ne varam, bolnice se to negdje radilo oko 18 mjeseci, to su otprilike ovaj najveći projekt u povijesti grada Bjelovara, tako da ako se ne varam, mislim da je ovo sad najveći i po iznosu projekt u povijesti grada Bjelovara, dakle veći čak i od bjelovarske bolnice s obzirom na iznos koji je, tako da doista očekujemo tu da se svi sad damo još ovog završnog truda i da napravimo to i da to napravimo što je moguće kraćem roku. Građani su nestrpljivi. Mnoga djeca bi se htjela kupati, ja bi se isto htio što prije kupati, tako da ćemo se dati sve od sebe. Ali ono što je najbitnije, vidite da smo zadovoljni, je svašta tu moglo biti. Svašta. Vidjeli ste ovu ponudu od modulara, od Rika, 57 milijuna eura. Znate, mislim, to su, vidite koliko je to, ja znam za taj Riko, čuo sam, to je ozbiljna firma. Dakle, nije to neko bez veze. Tako da, stanje na tržištu je tako, vjerojatno ljudi imaju puno posla i onda su stavili ponudu koja je za njih najbolja, ne znači da je za nas najbolja. Tako da ima svega i zadovoljni smo. Pazite, tri ponude u sve u milijun eura. Znači u milijun eura, to vam je ono, stvarno na knap. I to znači da su se neki dali truda, da su dobro, da su hoće dobiti ovaj posao. Da, iznenadilo se da se nijedna druga hrvatska firma, znamo da jako puno hrvatskih firmi ima, vjerojatno su pretrpani sa poslom, tako da, evo, vidjet ćemo što će biti u svakom slučaju. Mislim da možemo biti zadovoljni i grad Bjelovar to može isfinancirati bez ikakvih problema. Mi u ovom trenutku imamo preko 220 milijuna eura projekata koji su u tijeku. Ovaj je sad projekt praktički od danas u tijeku. On je još jedan od tih među 220 milijuna eura. I grad Bjelovar dovoljno financijski moćan da sve te projekte iznjedri, isporuči građanima i to je, rekao bih, pitanje da će se više ikad dogoditi takva, rekao bih, investicijska renesansa u Bjelovaru, koliko ćemo objekata imati. I danas sam dobio informaciju da su završeni izvedbeni projekti za gradnju škole, tako da je taj dio gotov i u roku od 2 tjedna možemo očekivati da ćemo ići u javnu nabavu za izgradnju škole, koja će opet trajati vrlo vjerojatno 2 mjeseca minimalno, vidjet ćemo, ali to je opet jedan veliki projekt koji će se realizirati u Bjelovaru. Pitanja? Je to firma Rikoh isto ono što gradi dolje budu? Da, to je ta firma. A, je to ta firma. Zato sam očekivao njih ipak malo drugačije ponude, su korektni izvođači, za sad koliko znamo, očekivali smo da će isto biti tu negdje, ali okej. Okay. Znači oni su dosta manji s tijenom. Ko? Veći. 57 milijuna eura. A su više? 57 milijuna eura. Očekivali veću i
cijenu, mi smo neću očekivali. Očekivali smo, da, očekivali smo više među 39 i 42. To je nekako nama bilo, kako smo vidjeli kako se kreću cijene na tržištu, očekivali smo tako nekako. Bojali smo se iskreno 20 do 30% da će biti veća, jer ne možeš biti 100% siguran, ali po indeksu cijena rasta Hrvatske gospodarske komore, po nekakvoj stabilizaciji, malo manje posla na tržištu, da, ovo je cijena koju smo očekivali. Kažem opet, grad Bjelovar drugačija mi to, znate, ja to uspoređujem, kuglica sladoleda je koštala 1 euro prije, ne znam, 3-4 godine, danas je 2 euro. To je tako. Ali s druge strane, ne možemo reći, mi samo gledamo rashode i prihodi su rasli, što se tiče i plaća građana, pa onda potom i punjenja gradskog proračuna. Gradski proračun u zadnje 2 godine porastao za 50%. To je ogromno, strašan rast. Tako da mi imamo dovoljne financijsku moć da ovako nešto ovoga rješenje finaliziramo. Igor, ti nešto? Pa ništa, evo da se brčkam u banji. Čekaj, jel točno ti se ovo? Znači, Daguar, otprilike iste firme, kako sam shvatio, jel? Da, tu su negdje, da. On je na modular, taj je kod nas. Da, ja mislim da ćemo se brčkat možda puno prije nego što su mnogi to očekivali. Mi smo već lofe na pumpama. Ono što je isto jako važno, koliko smo mi uspjeli prikupiti za sad, za prvu ruku, radi se, sve četiri firme su vrhunske firme. Sve četiri firme. To smo uspjeli dobiti, a sad ko će dobiti, to će naši ovoga partneri u ovom projektu, vrlo ozbiljna firma Emda, će to realizirati, ja vjerujem, ovom sam zadovoljstvo. Sad slijedi onako malo osjetljivi dio posla, dugotrajniji i srpniji, ali za sad mislim da to. Oni su inače radili nam i sve ove obnove zgrada potresa, tu nismo imali nikakvih žalbi, isto je bila jedna zgrada koja je bila visoko rizična da bude žalba, međutim toliko su to dobro odradili da se firma nije njena žalba. Tako da, evo, i očekujem to i u ovom postupku da će isto tako biti. To je to, pripremajte šlaupove. Već su naopuzmani u auto. Da. Evo, nešto što je java bila, sad će valjda i najokorijeliji kritičari će shvatiti da se grade. Čak će to jednu malu priču. Ono što je nekad bila java, danas je realnost. I to gradonačelnik će onaki da ja i u direktor stavim unutra. To će trebati traktorska bila.